Kakav vam je feel ove scene? Mislim, kužim, ubojstvo, mrtva, haha, ne može biti funny, ali kakav vam je feel? Što vi dobijete od ovoga? Kako? To je to. Znači, prikazano je ubojstvo kao da je poezija. Složeni su kadrovi jedan za drugim kao da ti je neki rebus, kao da trebaš ga odgonetnuti, kao da nešto ti više želi reći nego što je uopće tu. I onda, zato jer je oko kako je i onda taj odvod, pokazujete kako je oko nekad živo bilo, a sada je mrtvo. I voda koja se sliva u taj odvod simbolizira dušu njezinu koju ona putuje sada, ko zna di? Što? U kanalizaciju, je. Pa to je točno, je, kanalizacija, mislim. To je točno. Uglavnom, krug je glavni motiv, to znači da će se i ponavljati opet ubojstva, neće stati. I što si ti rekla kanalizaciju, znači ona će završiti u odvodu, a zapravo završi u bari. Kako se like ubaci u auto i glu, Bog, nikad više ne vidimo. Ali, znači, nizanje ovih kadrova nisu priči pridonili ništa, ali su filmu pridonili sve. Ovi kadrovi su činili psiho.